Dragi učeniče, dobrodošao na virtualni sat hrvatskog jezika. Pozivam te na zajedničko putovanje u prošlost. Udruži mi se i saznaj kako se hrvatski jezik razvijao od 16. do 20. stoljeća. Danas je s tobom virtualna učiteljica Anita. Pažljivo prati izlaganje i slijedi upute. Pribor koji ti je potreban za rad su bilježnice i olovka i udžbenik jezika. Naš zajednički cilj jest saznati, napomenut ću ti to još jedan put, kako se razvijao hrvatski jezik od 16. do 20. stoljeća. Jesmo li lako došli do svog jezika? Razmišljaj o tom pitanju tijekom izlaganja. Naš rad odvijat će se u tri koraka. Prvo ćemo ponoviti sadržaje o počecima hrvatske pismenosti, a zatim ćeš naučiti i ponoviti sve što je potrebno o razvoju hrvatskog jezika od 16. do 20. stoljeća. Pa krenimo prvo s ponavljanjem. Otvori poveznicu u materijalima koje si dobio, u aktivnosti ponovi, pronađi poveznicu i poslušaj video izlaganje o počecima hrvatske pismenosti. Kad poslušaš video izlaganje, trebao bi odgovoriti na ova pitanja. Na kojim je pismima tekla hrvatska pismenost? Koji su najpoznatiji spomenici hrvatske pismenosti od prvih početaka do pojave tiska? Opiši Baščansku ploču i objasni njezin značaj za razvoj hrvatske pismenosti. Kako se zove prva hrvatska inkunabula? I ova lenta vremena može ti pomoći da svojim riječima ispričaš sve ono što si čuo i do sad naučio. Tako ćeš sadržaje koje si već učio povezati s onim što trebaš danas naučiti. Zaustavi izlaganje. I krećemo na naše zajedničko putovanje u prošlost. Prvo ćemo otputovati u 16. stoljeće. Što trebaš naučiti? Otvori udžbenik i pronađi udžbeničku jedinicu povijest hrvatskog jezika i upoznaj se s tekstom. Pronađi naslov, podnaslov, međunaslove, pogledaj pomoćni vizualni sadržaj. Ako postoji neki grafički organizator, mapa, tablica, fotografije, ilustracije. Kad pregledaš udžbeničku jedinicu i istražiš ono što ćemo danas naučiti, trebaš odgovoriti u ovome dijelu na ova tri pitanja. Kako se razvijao hrvatski jezik u 16. stoljeću? Zašto je važna Marulićeva Judita? Tko je autor i kako se zove prvi hrvatski riječnik? Za ovaj zadatak imaš 5 minuta. Zaustavi izlaganje. Najistaknutije mjesto u hrvatskoj književnosti 16. stoljeća pripada Splićaninu Marku Maruliću. Među njegovim djelima ističe se spjev Judita iz 1501. godine napisan hrvatskim jezikom. Djelo je posvećeno Don Dujmu Balistriliću, splitskom kanoniku i Marulićevu krsnome kumu. Zbog ovoga djela i zbog cjelokupnog Marulićevog doprinosa nazivaju ga ocem hrvatske književnosti. Marulić je sam opisao svoje djelo u jednome pismu. Izradio sam jedno djelce u stihu na našem materinskom jeziku, u rimama, podijeljeno u 6 knjiga koje sadrži historiju o Juditi i Holofernu. Sastavljeno je more poetiko. Dođite i pogledajte ga. Reći ćete kako i hrvatski jezik ima svojega Dantea. Marulić temelji priču epa na poznatom sadržaju iz Biblije. Radnja Judite odvija se u vrijeme kraljevanja Nabukodonosora, asirskog kralja, koji je imao snažnu vojsku kojom je osvojio sve što se našlo pred njim. Njegova vojska dolazi i pred grad Betuliju.
Mlada udovica Judita, koja živi časno i pobožno od gubitka svog muža, skupa s gradskim starješinama odluči otići sa svojom sluškinjom u tabor neprijateljske vojske i odrubiti glavu velikom vojskovođi Holofernu kako bi spasila svoj narod uz pomoć Božju. U dogovoru s gradskim starješinama i velikim svećenicima Judita spašava svoj narod. Osim dijela Marka Marulića, tijekom 16. stoljeća hrvatska književnost doživljava veliki procvat. Robinja je prva svjetovna drama na hrvatskom jeziku autora Hanibala Lucića. Petar Zoranić napisao je prvi originalni hrvatski roman Planine. Prve narodne bugarštice i Zabrinuto za očuvanje baštine zapisao je Petar Hektorović u dijelu Ribanje i ribarsko prigovaranje. Marin Držić najpoznatiji je po komedijama Novela od Stanca i Dum do Maroje, koje predstavljaju najviši umjetnički domet starije hrvatske književnosti. Hrvatska se književnost od samih početaka razvijala na trima narječjima, čakavskom, štokavskom i kajkavskom. Narječja su se prožimala u književnim djelima, a književnici i znanstvenici dolazili su u dodir i s drugim kulturama i književnim središtima, osobito njemačkim, talijanskim i mađarskim. Svijest o pripadnosti jednoj nacionalnoj jezičnoj zajednici stvorila je potrebu da se hrvatski jezik uredi normativnim priručnicima, rječnikom i gramatikom. Autor je prvoga višejezičnog rječnika Šibenčanin Faust Vrančić, svećenik i kraljevski savjetnik. Rječnik pet najuglednijih europskih jezika tiskan je u Veneciji 1595. godine. Vrančić je u njemu hrvatski jezik nazvao dalmatinskim jezikom, a svrstao ga je u četvrti stupac svoga rječnika uz tada vrlo cijenjene jezike latinski, mađarski, njemački i talijanski jezik. U rječniku se nalazi oko 3800 hrvatskih riječi vezanih uz pojmove religije, pomorstva, života u gradskoj sredini, poljoprivrede i stočarstva. I stigli smo u 17. stoljeće. Postupak je isti kao i kod 16. stoljeća. Otvori udžbenik i pronađi udžbeničku jedinicu povijest hrvatskog jezika i potraži odgovore na ova dva pitanja. Tko je autor i kako se zove prva hrvatska gramatika? Tko su istaknuti predstavnici ozaljskog književno-jezičnog kruga? Za ovaj zadatak imaš 5 minuta. Zaustavi izlaganje. Prvu hrvatsku gramatiku, osnove ilirskog jezika u dvije knjige, napisao je Pažanin Bartol Kašić 1604. godine. Središnji je dio gramatike posvećen opisu deklinacija i konjugacija. Od Bartola Kašića, tada mladog učitelja gramatike, u Isusovačkom rimskom kolegiju tražilo se da napiše temeljni priručnik hrvatskog jezika kako bi budući isusovački misionari mogli lako naučiti jezik puka o kojem su se tada duhovno skrbili. U 17. stoljeću jedno od najvažnijih kulturnih središta postaje Ozalj. Ozaljski književno-jezični krug okupljen oko najvećih hrvatskih velikaških obitelji, Zrinskih i Frankopana, stvara na iznimno bogatom jeziku koji sadržava elemente čakavštine, štokavštine i kajkavštine. Najznačajniji su predstavnici Petar Zrinski, Katarina Zrinska, Fran Krsto Frankopan i Pavao Ritter Vitezović. Krug se gasi kada su Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan smaknuti u Bečkom Novom mjestu. I dolazimo do hrvatskog narodnog preporoda. O njemu si već vjerojatno nešto i čuo i učio.
što trebaš naučiti. Ponovno otvori udžbenik i pronađi udžbeničku jedinicu Zajednički jezik svih Hrvata i upoznaj se s tekstom na način koji sam ti već objasnila. U tekstu trebaš pronaći odgovore na ova pitanja. Opiši političku situaciju u kojoj je nastao Ilirski pokret. Koje su programske težnje željeli ostvariti Ilirci? Zbog čega je važno djelo Ljudevita Gaja, kratka osnova horvatsko-slavenskog pravopisanja? Opiši svojim riječima doprinos Ljudevita Gaja razvoju hrvatskog jezika. Kada su stvoreni uvjeti za zajednički književni jezik? Za ovaj zadatak imaš 5 minuta. Zaustavi izlaganje. Hrvatska se književnost do početka 19. stoljeća razvijala na čakavskom, štokavskom i kajkavskom narječju. U 19. stoljeću Hrvatska još uvijek nema jedinstveni književni jezik. U javnim ustanovama govori se latinskim i njemačkim jezikom i jača mađarizacija. U takvim teškim vremenima za hrvatski jezik, mladi intelektualci okupljeni oko Ljudevita Gaja počinju planirati kulturno, znanstveno, prosvjetno i gospodarsko uzdizanje Hrvatske po uzoru na razvijenije europske zemlje. Pod ilirskim imenom, u širem smislu, imali su program kulturnog povezivanja južnih Slavena, a u užem smislu ujedinjavanja hrvatskih zemalja. Njihov pokret naziva se Ilirski pokret, a kasnije je nazvan Hrvatski narodni preporod. Jedan od najznačajnijih Iliraca bio je Ljudevit Gaj, koji je slovopisnu reformu najavio 1830. godine svojim dijelom Kratka osnova horvatsko-slavenskog pravopisanja. Gaj predlaže uvođenje dijakritičkih znakova č, ć, š, ž, odnosno predlaže da se svaki glas bilježi jednim znakom. Ljudevit Gaj 1835. godine pokreće Novine Horvatske s književnim prilogom Danica Horvatska, Slavonska i Dalmatinska, pisane kajkavskim književnim jezikom i starim slovopisom. Već 1836. godine Novine i književni prilog mijenjaju naziv u Ilirske narodne novine i Danicu Ilirsku. Izlaze na štokavskom narječju i na novom slovopisu. Gaj je po uzoru na češku latinicu stvorio znakove za pojedine glasove u hrvatskom jeziku, pa je to pismo po njemu nazvano Gajca. Hrvatski književnici i jezikoslovci nastoje odrediti književni jezik koji će biti zajednički svim Hrvatima. Uvjeti za zajednički književni jezik stvoreni su u četvrtom desetljeću 19. stoljeća. Za osnovicu je zajedničkog jezika odabrano štokavsko narječje i ijekavski izgovor. Za vrijeme Hrvatskog narodnog preporoda stvara i Antun Mihanović najznačajniji po pjesmi Horvatska domovina, koja je kasnije postala hrvatska himna. Od ostalih predstavnika Hrvatskog narodnog preporoda spomenimo Ivana Kukuljevića Sakcinskog, Ivana Mažuranića, Petra Preradovića, Stanka Vraza, Janka Draškovića i Antuna Mihanovića. Ljudevit Gaj ujedinio je Hrvate u jednome latiničnom slovopisu, što je bio prvi korak prema ujedinjavanju prema standardnom jeziku. 1840. godine u sve škole uveden Gajev slovopis i književni jezik na štokavskoj osnovici. No latinski je i dalje bio službeni jezik. Tek 1847. godine hrvatski je jezik proglašen službenim, a proglasio ga je Hrvatski sabor.
i došli smo do dijela u kojem trebaš ponoviti sve ono što smo danas naučili. Izlaganje smo podijelili u tri dijela, pa tako i ponavljaj. Ponovi 16. stoljeće, a u 16. stoljeću obrati pozornost na Marka Marulića, na bogatu književnost, na Marina Držića, na prvu dramu i roman i Fausta Vrančića i prvi rječnik. U 17. stoljeću na Bartola Kašića, odnosno koji je napisao prvu hrvatsku gramatiku, i na Ozaljski književno-jezični krug. U dijelu Hrvatski narodni preporod opiši i objasni ulogu Ljudevita Gaja, zatim koje značenje ima kratka osnova horvatsko-slavenskog pravopisanja, objasni koje novine Gaj pokrenuo, s kojim prilogom, kada su promijenile ime, i prisjeti se značaja Antuna Mihanovića, odnosno pisca pjesme Horvatska domovina, koja je kasnije postala hrvatska himna. I na kraju imaš jedan zadatak. Snimi dvominutno izlaganje o hrvatskom jeziku u razdoblju od 16. do 20. stoljeća. Svojim riječima opiši događaje, osobe i dokumente značajne za razvoj hrvatskog jezika u tom razdoblju. U zaključnoj rečenici izreci zašto je važno učiti hrvatski standardni jezik. Prisjeti se i onog pitanja koje sam ti postavila na početku, odnosno je li bilo lako doći do jezika kakav danas imamo. I došli smo do kraja, dragi učeniče. Nadam se da nije bilo previše teško. Do nekog novog virtualnog sata mašem ti na pozdrav. I zapamti, sve možeš naučiti, ništa nije jače od tebe.